Pozdrav dragi petaši, i dalje se zadržavamo na hidrogeografiji, to jest vodama. Nastavljamo sa tekućicama, to jest rijekama Hrvatske. Danas nam je bitno predznanje iz ovih prethodnih nastavnih jedinica, da smo savladali što je to riječni režim, kakve vrste ušća imamo, što je to slijev, koja dva slijeva imamo u Hrvatskoj. I slično, znači zbog toga je dosta važno pratiti i usvojiti prethodno gradivo da bismo mogli usvojiti ovo što radimo trenutno, što ćemo još raditi. Danas ćemo se osvrnuti na rijeke Hrvatske, posebice na najveće rijeke Hrvatske, nizinske Hrvatske, pa primorske, ponornice ćemo također uraditi i slično. Na slici gore lijevo vidimo rijeku Savu, prolazi kroz Zagreb. Rijeka Krka, poznata po tim sedrenim barijerama. Rijeka Neretva. Rijeka Zrmanja. I ovdje prikazane su sve rijeke u Republici Hrvatskoj i slijevovi. Veoma je važno da usvojimo slijevove. Znači, slijev je područje s kojeg sve rijeke otječu u jedno jezero, more ili ocean. U Hrvatskoj postoje dva slijeva, to je crnomorski slijev i jadranski slijev. Ovo je crnomorski slijev, znači zelena boja. Nizinska Hrvatska i manji dio gorske Hrvatske. Ovo je jadranski slijev, znači jadranski slijev i crnomorski slijev. Dva slijeva, jadranskom slijevu pripada 62%. Na crnomorskom slijevu pripada 62%, jadranskom 38%. Ovo je vododjelnica ili razvodnica. Ona dijeli ta dva slijeva, prolazi od Gorskog Kotara do Plješevice, to jest do granice s Bosnom i Hercegovinom. To je veoma važno usvojiti što je to slijev i koja dva slijeva imamo. Mi ćemo danas nastavnu jedinicu podijeliti na dva dijela. Rijeke crnomorskog slijeva pa rijeke jadranskog slijeva. A nastavna jedinica je nešto sadržajnija, nešto će duže trajati nego inače, međutim, radit ćemo i 2 sata, tako vi kad osjetite umor, da vam koncentracija opada, odmorite se i onda nastavite dalje slušati nakon kraćeg odmora. Veoma važno je da danas koristite prilikom ovog usvajanja gradiva i prilikom gledanja prezentacije da koristite atlas ili kartu. Bez toga ne morate uopće gledati ako nećete koristiti kartu jer nećete ništa usvojiti. Znači, karta je pod obvezno za ovu nastavnu jedinicu. Krenut ćemo, znači, rijekama crnomorskog slijeva. Što ponavljam, slijev je područje s kojeg se sve rijeke uljevaju, to jest kojeg sve rijeke otječu u jedno jezero, more ili ocean. U Hrvatskoj imamo dva, crnomorski i jadranski. Crnomorski slijev je nešto veći. Najvažnija rijeka crnomorskog slijeva je naravno rijeka Dunav. Rijeke nizinske Hrvatske, koje su brojnije nego i duže nego rijeke primorske Hrvatske, sve pripadaju crnomorskom slijevu. Zašto su duže rijeke nizinske Hrvatske? Razlog je zato što je veća površina, do duše one imaju drugačiji tok nego rijeke jadranskog slijeva. Imaju duži tok, međutim one često meandriraju, imaju slabiji hidroenergetski potencijal jer teku nizinama, teku i ravnijim reljefom, stoga često meandriraju. Rekli smo da rijeka meandrira kad dođe u zaravnjeni dio. Dok su rijeke jadranskog slijeva dosta strmije, njihovo korito teče strmijim reljefom, i one su dosta brže i snažnije, imaju veći hidroenergetski potencijal, ali su dosta kraće. Što se tiče riječnog režima, znači kolanje vodostaja tijekom godine, on može biti, rekli smo, kišni, snježni, ledenjački, mješoviti. Većina rijeka u nizinskoj Hrvatskoj ima kišno-snježni režim, osim Drave ona ima snježno
kišni. Znači, kod kišno-snježnog režima rijeke se, uglavnom, da tako kažemo, pod navodnike, hrane kišom. To jest njihov vodostaj ovisi o kiši. Tri najdulje rijeke nizinske Hrvatske su rijeka Dunav. A rijeka Dunav je najduža rijeka, to jest druga najduža rijeka u Europi, a najduža rijeka koja proteče kroz Hrvatsku. Njena dužina je 2900 km, nešto manje, ali Hrvatskom protječe samo 188 km. Rijeka Drava izvire u Italiji, ulijeva se u Dunav kod Dalmacije, i rijeka Sava protječe i kroz Zagreb, teče granicom Republike Hrvatske i Bosne i Hercegovine i kod Beograda se ulijeva u Dunav. Ovo također vidimo. Znači, rijeka Dunav, rijeka Drava i rijeka Sava su tri najveće rijeke u nizinskoj Hrvatskoj, a općenito i cijeloj Republici Hrvatskoj. A dotaknut ćemo se pojedinačno svake od njih. Rijeka Sava izvire u Sloveniji, ima kišno-snježni režim. Ona, kao što sam rekao, protječe kroz Zagreb i većim dijelom čini granicu između Hrvatske i Bosne i Hercegovine, vidite ovdje. Što se tiče plovnosti, rijeka veoma je to bitno za gospodarstvo i trgovinu unutar neke države, da je rijeka plovna. Rijeka Sava je plovna od Siska, znači od Siska do ušća kod Beograda u Dunav, znači taj dio toka rijeke Save je plovan, a od Siska do Zagreba on nije plovan. Duljina rijeke Save je 950 km, a plovna je nešto manje od 600 km, naravno ne morate pamtiti, zamarati se ovim brojkama. Znači, toliko od Save, znači izvire u Sloveniji, ušće joj u Dunav kod Beograda u Srbiji. Drava izvire u Italiji u Alpama, čini granicu između, ovo je također rijeka Sava, čini granicu Republike Hrvatske i Mađarske. Ovdje također ima izražen hidroenergetski potencijal, ima 19 hidroelektrana u Austriji i Sloveniji, tri ima u Hrvatskoj, stvorena su tri jezera, Omroško, Varaždinsko i Dubravsko. To bi bilo Dubravsko, to bi bilo Varaždinsko, to bi bilo Omroško. Drava je plovna od Čađavice ovdje do ušća. Evo ovdje vidimo rijeku Dravu. Plovnost, znači, od Čađavice do ušća u Dunav kod Aljmaša. Najveća riječna luka na Dravi je riječna luka Osijek. Zaboravio sam reći dvije važne riječne luke na Savi, to su Slavonski Brod i Županja. Slavonski Brod i Županja su dvije najveće riječne luke na Savi, dok je najveća riječna luka na Dravi luka Osijek. Drava ima dužinu negdje 720 km, plovna je 90 km. Ima veoma važan hidroenergetski potencijal, da ponovim. Ovo je prikaz plovnosti. Sava, Drava. Znači, Drava čini granicu Hrvatske i Mađarske, Sava čini granicu Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Dunav, druga najveća rijeka u Europi, nešto manje od 2900 km. Druga najveća rijeka iza rijeke Volge, protječe Hrvatskom 188 km na samom istoku, čini granicu Hrvatske i Srbije. Za Hrvatsku je iznimno važan Dunav, jer čuli ste za kanal, to jest
Rajna, Majna, Dunav. Znači, Rajna je rijeka koja se uljeva u Sjeverno more u Nizozemskoj. Spojena je s Majnom i Dunavom u taj veliki riječni tok. Prostire se gotovo cijelom Evropom od Sjevernog do Crnomorskog, do Crnog mora. Na taj način Hrvatska je Dunavom povezana u te riječne tokove Europe i to je iznimno, iznimno bitno. Iznimno bitno za Republiku Hrvatsku. I u trgovačkom smislu, a i u gospodarskom smislu. Što se tiče riječnih luka na Dunavu, najveća riječna luka je u Vukovaru. Evo, Dunava izvire u Švarcvaldu, Njemačka protječe kroz nekoliko država, rekli smo 188 km samo kroz Hrvatsku, uljeva se u Crno more. Stoga sve ove rijeke nizinske Hrvatske pripadaju Crnomorskom slijevu. Druga najveća rijeka. Ovo je riječna luka u Vukovaru, na Dunavu. Najčešće se voze rasuti tereti. Na primjer, pijesak, šljunak i sl. Evo prikaza plovnosti Dunava, znači plovanje cijelim tokom. Veoma važan za međunarodnu riječnu trgovinu. Najveća rijeka Hrvatske, to jest najduža rijeka Hrvatske, rijeka Kupa, na slici desno ću vam pokazati. Ona teče granicom, izvire u Gorskom Kotaru, teče granicom Slovenije i Hrvatske i kod Siska se uljeva u Savu. To je najduža hrvatska rijeka iz razloga što ona ima i izvor i ušće u Republici Hrvatskoj. Od rijeka Gorske Hrvatske koje još pripadaju Crnomorskom slijevu, ovdje vidimo rijeku Koranu, rijeka Mrežnica i rijeka Dobra. A ostale južno od njih pripadaju Jadranskom slijevu. Znači, ovaj pripada Crnomorskom. Crnomorski slijev. Mislim da sam rekao sve što sam mislio o tomu, o Crnomorskom slijevu. Ovo bi bilo najvažnije od toga, a to je ono što biste vi trebali zapisati. Znači, sve rijeke nizinske Hrvatske pripadaju Crnomorskom slijevu. Tri najduže rijeke Crnomorskog slijeva u Hrvatskoj su Dunav, Drava i Sava. Dunav je najdulja rijeka koja protječe kroz Hrvatsku. Najveća riječna luka na Dunavu je luka Vukovar, riječna luka Vukovar. A Kupa je najduža hrvatska rijeka koja ima izvor i ušće u Republici Hrvatskoj. A dužina Kupe je nešto manje od 300 km, 296 km. Dužina je rijeke Kupe. E sad prelazimo na rijeke Jadranskog slijeva. Rijeke Jadranskog slijeva su nešto kraće, međutim teku strmim reljefom. Imaju izraženi hidroenergetski potencijal. Nisu spore rijeke. Razlog zašto su one kraće je taj što se visoke planine protežu na kojem rijeke izviru. Protežu u blizini Jadranskog mora, tako da one nemaju prostora za neki duži tok, jer im je Jadransko more veoma blizu. Međutim, možemo izdvojiti neke najdulje rijeke Jadranskog slijeva. Najdulja rijeka Jadranskog slijeva je rijeka Neretva. Njena dužina je nešto više od 200 km, 205, međutim samo 20 km rijeka Neretva protječe Hrvatskom od Metkovića do Ploča, do ušća u Jadranskom moru. Cetina, Krka, Zrmanja i Mirna su ostale značajnije rijeke Jadranskog slijeva. Što se tiče riječnog režima, u većini
rijeka Jadranskog slijeva je kišni riječni režim, znači one najviše ovise o padalinama, pošto su u sredozemnoj području sredozemne klime najveći vodostaje zimi. Osim Neretve, Neretva ima riječno-snježni režim, ona protječe Dinarskim planinama, u podnožju Dinarskih planina u Bosni i Hercegovini, tako da je njen najveći vodostaj u proljeće kad dolazi do otapanja snijega sa Dinarskih planina. Većina padalina na prostoru Primorske Hrvatske završava u krškom podzemlju, zbog toga često na nekim mjestima izbijaju na površinu što nazivamo vrelima, znači rijeka izbija na površinu kao da vrije, zbog toga nazivamo vrelima. Postoje vrela i ispod morske površine, njih nazivamo vruljima. Znači ovaj narančasti dio rijeke, područje Jadranskog slijeva, sve rijeke primorske i veći dio rijeka Gorske Hrvatske pripadaju Jadranskom slijevu. Evo ga, slika desno prikazuje najdulje rijeke Primorske Hrvatske, znači Neretva, iako je samo 20 km u Hrvatskoj, ona ima najveću dužinu iz razloga što veliki dio rijeke protječe Bosnom i Hercegovinom. Rijeka Cetina, dužina rijeke Cetine je nešto više 100 km, rijeka Krka 75 km i Zrmanja 70 km. Znači, krenuši od juga ka sjeveru, njihova dužina se smanjuje. Najveću dužinu Neretva, Cetina, Krka pa Zrmanja. Dotaknut ćemo se i rijeka u Gorskoj Hrvatskoj, naravno i rijeka u Istri. Ovo su vrela, lijevo vrela rijeke Une, desno vrela rijeke Cetine. Prelijepog izgleda, privlači veliki broj turista. Da, reksmo, Jadranskom slijevu pripadaju rijeke, posebice ponornice u Gorskoj Hrvatskoj. Najveće su Lika, Gacka i Krbava po istoimenim poljima u kršu. Znači, Ličko polje prelazi rijeka Lika, ponornica najveća. Gacko polje, rijeka Gacka, grad Otočac. Ovdje je rijeka Krbava na Krbavskom polju i rijeka Ričina, nešto sjevernije od Gračaca. To su najznačajnije ponornice u Gorskoj Hrvatskoj, pripadaju Jadranskom slijevu. Još imamo nekoliko priobalnih rijeka u Primorskoj Hrvatskoj. Poznate su po većim gradovima, na primjer rijeka Riječina. Kod rijeke njena dužina je nekih 18 km, rijeka Riječina. Rijeka Jadro kod Splita, znači Split ima svoju rijeku, 4,5 km. I rijeka Ombla kod Dubrovnika nekih 30-ak metara. Znači veoma, veoma male. To su te priobalne. Rijeka Ombla, rijeka Jadro kod Splita i rijeka Riječina kod rijeke. Ne morate se zamarati ovim rijekama. To ćete još detaljnije učiti u 8. razredu. Za sad je najvažnije da usvojimo ove najveće. Znači Neretva, Cetina, Krka i Zrmanja. Sad ćemo pojedinačno se dotaknuti svake od njih. Rijeka Neretva je najdulja rijeka Jadranskog slijeva, već smo to rekli. Najvećim dijelom protiče kroz susjednu Bosnu i Hercegovinu. Zanimljivo je da ima delta 100 ušće i veoma je u njenom ušću je veoma pogodno područje za poljodjelstvo, za poljoprivredu. Uzgajaju se mandarine, jagode, klementine, lubenice i slično. Zanimljivo je da
I tu imamo jednu riječno-pomorsku luku. Znači jedina riječno-pomorska luka je Luka Metković. Luka Metković, vidjet ćemo kasnije na slici. Evo ovdje toka rijeke Neretva izvire ispod Zelengore u Bosni i Hercegovini, 205 km njena ukupna dužina, 20 km samo kroz Republiku Hrvatsku. Rek smo kišno-snježni, teče kroz podnožju Dinarskih planina u Bosni i Hercegovini, zbog toga ima kišno-snježni režim, rek smo zbog otapanja snijega u proljeće je najveći vodostaj. Ovako izgleda, da budem iskren, moja najdraža, meni najdraža hrvatska rijeka. Rek smo, dolina Neretve, pogodna za poljodjelstvo, velike površine zasađenih mandarina, klementina, jagoda, lubenica i slično. Delta Stoušće, znači u obliku grčkog slova delta. Riječno-pomorska luka, znači jedina riječno-pomorska luka u Hrvatskoj u Metkoviću. I veoma turistički je valorizirana i važna zbog, posebice u posljednje vrijeme, zbog maratona Lađa. Cetina, rijeka koja ima najveći hidroenergetski potencijal, imamo čak 5 hidroelektrana na rijeci Cetini. Najveća je hidroelektrana Zakučac, čuli ste vjerovatno za još neke, međutim to ćemo također u 8. razredu detaljnije raditi. Cetina također ima veoma važno turističko značenje. Sve je popularniji taj adrenalinski sport ili rafting, gdje ljude privlači taj brzi tok rijeke Cetine. Ovo je njen izvor, to jest vrelo. I ima veoma lijep tok rijeka Cetina. Rijeka Krka. Rijeka Krka, njena dužina 75 km. Središnji dio pripada i Nacionalnom parku Krka zbog slapova, to jest ti slapovi su nastali taloženjem kalcijeva karbonata gdje nastaju sedrene barijere. To i dalje raste, te sedrene barijere, i dalje se taj kalcijev karbonat tu taloži i po tomu je iznimno popularna i turistički iznimno valorizirana i posjećena. Ovako to izgleda, znači tok rijeke Krke. Rijeka Zrmanja u sjevernoj Dalmaciji, također jedan od ljepših tokova u zaleđu Zadra, se ulijeva u Novigradsko more, također pripada Jadranskom slijevu. U Istri imamo nekoliko riječnih tokova, najveća rijeka je rijeka Mirna. Također rijeka Raša je veoma važna i rijeka Dragonja. Rijeka Dragonja čini granicu između Republike Hrvatske i Slovenije. Vidimo ovdje, znači Dragonja, nekih 30 km, rijeka Raša i rijeka Mirna. Rijeka Mirna ima najveću dužinu, 53 km. Također je Pazinčica. Ovdje ponornica, ne vidi se na ovoj slici. To su najznačajnije rijeke u Istri. Ovo je najvažniji iz Jadranskog slijeva, znači najveće duljine rijeke Jadranskog slijeva imaju rijeka Neretva, Cetina, Krka i Zrmanja. I u Istri je to Mirna. Pokušajte i pronaći na karti što se tiče njihove dužine. Od juga ka sjeveru dužina se smanjuje od najveće Neretve do najkraće rijeke Zrmanja. Najduže ponornice u Hrvatskoj nalaze se u Gorskoj Hrvatskoj, najveća je Lika. Još neke ponornice možemo izdvojiti, Gacka, Krbava i Ričina. Najdulja rijeka Jadranskog slijeva je rijeka Neretva.
Ukoliko niste zapisali prije ovo, da je bilo napisano da trebate zapisati, ovdje vam se sad to sve nalazi. Ukoliko niste zapisali, možete ovdje sve to naći i lijepo prepisati. Nadam se da ste uspjeli pronaći na atlasu i da ste koristili atlas ili kartu, da ste pronašli ove rijeke. Ovo je zaista opća kultura, da znamo neke barem osnovne rijeke. Bio bi zadovoljan kad biste naučili tri najveće rijeke nizinske Hrvatske, znali i pokazati, znači Dunav, Drava i Sava, i rijeke primorske Hrvatske, rijeka Neretva, Cetina, Krka i Zrmanja. U Istri, na primjer, da znate pokazati barem rijeku Mirnu i rijeke Ponornice u Gorskoj Hrvatskoj, na primjer, Ponornicu, Liku. Također je važno da znate riječne režime, da su dominantni kišni u Jadranskom slijevu, to jest da kiša hrani te rijeke i vodostaj tih rijeka ovisi o kiši, dok rijeke u nizinskoj Hrvatskoj imaju kišno-snježni režim, većinom osim Drave, koja ima snježno-kišnje, ona više ovisi o otapanju snijega, jer otapanje snijega s Alpi. Što bi bilo još važno, da znamo da u nizinskoj Hrvatskoj imamo duže tokove, a dok u primorskoj Hrvatskoj, to jest rijeke Jadranskog slijeva, imaju strmiji tok, to jest imaju izraženi hidroenergetski potencijal. Toliko od mene za danas, ako imate bilo kakvih pitanja, slobodno se javite. Hvala.